krećemo sa snimanjem. A da, tamo sam... Ja, dobro, ajde. Mislim, ko još igra Tetris na PlayStation, dobro, nema veze. Ovo je moderni. Pozdrav ekipa, lijepi pozdrav. Moje ime Dragan. Josip. Mislim da se već i znamo. Evo nas, nakon 7 dana ponovo zajedno. Danas ćemo raditi... Semafor. Danas radimo semafor. Prvo pitanje za tebe. Slušam. Kako radi semafor? Ja znam da je ovo trik pitanje. Ne, ovo je pitanje svih pitanja. Da bi mogli isprogramirati semafor, prvo moramo znati kako svjetla na semaforu. Pa krenimo da na semaforu svijetli crveno. Što svijetli dalje? Crveno sa žutim. Googlo. Nisam googlo. Dobro, ja dobro, sam vozač koji ima vozačku od 2003. godine, Dragane. Okay. Od kada od? 2003. Svaka čast. Da. Više sam na biciklu, ali od 2003. Dobro, znači crveno i žuto. I zeleno nakon toga. I nakon toga? Zeleno sa žutim. Šta nije? Pa nije. Osim u Zadru. Ja sam jedino tu situaciju vidio u Zadru na križanju kad se ide od autobusnog kolodvora tamo prema Relji. Prvi semafor tamo jedino sam vidio i da svijetli zeleno i žuto pa crveno. Ja sam ti u Zadru inače cijelo vrijeme. Pa mislim, to je 100%. Tamo se i polagao, 100%, da. Dakle, u većini slučajeva, ako krenemo da na semaforu prvo svijetli crveno svjetlo, nakon toga se pale crveno, odnosno uključuje se žuto pa svijetli crveno i žuto, što daje do znanja vozačima da će doći do promjene u zeleno, svijetli zeleno, nakon zelenog svijetli samo žuto i onda se ponovo vraćamo u crveno i to se vrti u krug. To kad se nešto vrti u krug, u stvari u informatici ili programiranju zovemo, Josipe, kako? Petlja. Bravo, kako si se zapetljao skoro. Skoro, da. Ali srećom, često sam u Zadru. Da. Evo, i uglavnom, znači, danas ćemo raditi semafor. Dobar dio, kad na brzinu idu nabrojati kako radi svjetlo na semaforu, kaže crveno, pa žuto, pa zeleno, pa žuto, pa crveno, pa onda nastaje stvari pomutnja. Nikad žuto svijetli jedino kad se vraća na crveno, a kad se crvenog ide na zeleno, svijetli crveno i žuto. Znaš li zašto je to tako, Josipe? Ne znam, ali vjerujem da ćeš mi ti sad objasniti. Pazi situaciju. Kasniš na posao. Žuriš. Mm-hmm. Ispred semafora je zavoj. Izlaziš iz zavoja i na semaforu ti svijetli samo žuto. Mm-hmm. Koje će se upaliti svjetlo poslije toga? Samo žuto ako svijetli. Da. Crveno. Tako je. A da svijetli crveno i žuto znači da bi mogao ići jer će se priključiti zeleno. Evo, to je jedan od razloga zašto ta kombinacija crvenog i žutog ili samo žutog svjetla. No, kako semafor radi i kako ćemo mi njega s mikrobitom isprogramirati, to ćemo otkriti i napraviti danas. Josipe, hoćeš li ti nam objasniti što mi ovdje imamo? Pa evo, mi ovdje imamo bateriju. Yes. Imamo 3 LED diode. Bravo. Vjerujem da svijetle istom bojom svjetla, ali jedino ih razlikuju ove kockice u drugim bojama. Tako je. I nećeš vjerovati viš kako su složene kao na semaforu. Crveno, žuto i zeleno. Dobro. I ovako, imamo dalje mikrobit pločicu našu sa kontrolerom koji se nalazi ispod. Odlično. Super. I još ono što je bitno je da je naša crvena diodica spojena na pin 16, žuta nam je spojena na pin 15 i zelena na pin 14. To je jako bitno kako bi mogli isprogramirati. Sami program vrlo jednostavan. Znači, ponovo odlazimo na našu poznatu stranicu makecode.microbit.org, novi projekt, klik, semafor, enter, evo ga. Otvara se naša stranica. Na samom početku uvijek ono što smo već govorili, kad radimo s ovim proširenjem Microbit IOF 5, potrebno je isključiti diode na samom mikrobitu.
kako nam ne bi smetale pri izradi programa. To radimo tako da iz grupe naredbi LED more izaberemo LED enable i ono što ćemo staviti na početku programa, svaki put kad se pokrene program da budemo sigurni da nam je sve isključeno, mi ćemo odmah u početku isključiti sve ove 3 diode. To su nam diode spojene na koje pinove? 16, 15 i 14. Ok, znači idemo na advanced pinovi. Digital write pin. Duplicate. Duplicate. I sad ćemo tu postaviti. Znači 16, 15, 14 i svi su na 0. Danas ćemo se potruditi pokazati vam u stvari jedan mali trik kako kopirati na MakeCode stranici. Naime, ne možemo označiti više ovih blokova i ako imamo pritisnuto i Control ili Alt ili Shift, nebitno, ali možemo cijelu petlju. Pa budući da ćemo mi cijelo vrijeme koristiti ova 3 pina 16, 15 i 14, ja ću njih staviti privremeno u ovu forever petlju. To ću vam objasniti zašto. Znači pogledajte, znači ovaj 16 duplicate. Josip, jesi umoran? Ne. Igraj Tetris ti dalje ako hoćeš. Pa evo sad mi je ovo tvoje zanimljivo. Znači Tetris na PlayStationu. Koliko dugo Josip igraš Tetris? Evo, jedno 5 minuta dok nisi došao. A inače, to ti prvi put igraš tu igricu ili... Ne, Tetris sam prvi put igrao na satu informatike mnogo godina. Sigurno na Orlu? Ne, na 286. Napredno. Dakle, u Forever petlji stavio sam ove 3 diodice koje su nam uključene, odnosno isključene, kako bi mogao, sad kad ih želim kopirati, ja ću samo kopirati u stvari ovu Forever petlju. I onda znači kad sam je kopirao, jednostavno si ovo sad izločim gdje mi treba. Napravit ćemo program da kad pritisnemo tipkalo odnosno napravit ćemo program u kojem će se stalno vrtiti rad semafora. Znači u forever petlji. Šta smo rekli? Što svijetli u početku? Crvena, je li tako? Mm-hmm. Pa stavimo znači crvenu jedinicu da je uključeno, a ove dvije su nam isključene. I naravno imamo još i nekakvo vrijeme. Recimo stavit ćemo 5 sekundi. Znamo da pauza u mikrobitu je u milisekundama, 5 sekundi imamo zadano, ali to je u stvari i 5000 milisekundi. Sad, nakon ovog koraka, što smo rekli nakon crvenog, što svijetli? Crveno i žuto. Znači, opet ću ovu kopirati, jer mi trebaju sva 3 bloka, kopiram cijelu ovu forever petlju, uzmem si ova 3 bloka, postavim iza, ova forever mi je malo viška pa ću je baciti nazad, a ovdje ću sad staviti 1 i zeleno mi je isključeno. Žuto obično svijetli 1 sekundu, zaberemo 1 sekundu, što ide poslije toga? Zelena. Znači, opet ću Ctrl C i Ctrl V. I sad ćemo uključiti zelenu. Zelena nam je na kojem pinu? Zelena nam je pinu 14. Bravo, pratiš, odlično. Super. Opet stavit ćemo recimo zelena da nam svijetli zelenom bojom 5 sekundi. Nakon toga ovaj forever nam je tu višak smeće. Što ide poslije zelene? Poslije zelene ćemo staviti crvenu. Žutu sa crvenom. Imam jedno pitanje. Moram tam prekinuti.
da li ovi tehnički problemi koji se nama javljaju na drugom računalu, budući da mi radimo na više računala, budući da smo opravljeni sa jako dobrom opremom, pa ubijenom koncentraciju, molim te Josipe, odi ono tamo resetiraj. Neću resetirati, samo ću reći da nas podsjeti kasnije. Jel se snima? Snima. Jel me čujete? Ajde, molim vas svi koji me slušate, ako me čujete, klimnite glavom, sam da znam da me čujete. Hvala. Da, to je to. Stvarno? Ctrl C, Ctrl V. Sad, Josipe, ti si sigurno pitaš zašto ja toliko puta i ove koje trebam i ove koje ne trebam koristim. Ili se ne pitaš? Imaš ideju zašto koristim sva 3 pina svaki put, ako sam samo ovdje mogu koristiti ove za uključivanje i isključivanje? Pa ti pravo kažem, nisam baš ni razmišljao o tome. On prikazuje cijelo vrijeme, znači... Tako, znači zbog preglednosti, to su mene moji dragi učenici naučili jednom davno, da u stvari zbog preglednosti njima je puno preglednije da oni vide u svakom koraku koja je od dioda, odnosno koje je svjetlo uključeno, koje je isključeno. Pa vidimo ovdje znači crveno, ovdje je crveno i žuto, zeleno i ovdje smo rekli... Jedan. Ne. Nismo u Zadru, iako pozdrav Zadru. Tko god nas tamo gleda. Stavit ćemo još 1 sekundu. I da vidimo, znači crveno, žuto, zeleno, žuto. Semafor spremimo. Mikrobit semafor spremi. Prikaži u mapi. Pošalji na mikrobit. Trenutak istine, 17%. Čim on blinka i svijetli ispod, to znači da se podaci prenose. Crveno. 1, 2, 3, 4, 5. Crveno i žuto. Zeleno. Žuto. Eto ga u petlji. Je bilo teško? Pa nije, sad moramo napraviti neku foru sa ovim malim mekvinićima da se vozaju po stazi, a da im svjetlo govori kad smiju proći, kad ne. Ok, ajde ovako, sljedeći put prvo ćemo naučiti kako mekvinića voziti. Vidiš, mogli bi. Naučit ćemo kako mekvinića voziti, a onda ćemo ga naučiti, to je za početak, to je ono sad što nam slijedi. Znači sljedećih par puta kad nas budete pratili, učit ćemo kako upravljati sa malim robotskim kolicima, a isto tako naučit ćemo i kako da robotska kolica slušaju semafor. Misliš da bi mogli? Da, znam točno kako. Ti smijemo da tajnu. Kako? Radiokomunikacijom. Radiokomunikacijom. Znači, tek kad je zeleno na semaforu, kolica će se moći voziti. Kad je crveno na semaforu, kolica neće moći voziti. I hoćeš reći znači da ovaj mali mikrobit će ovom reći kad je crveno i onda će on stati? Da, ne možeš vjerovati. Znači, iako ne govore, oni komuniciraju. Da, nemaju usta, ali oni mogu komunicirati. O tome ćemo nešto u idućim epizodama. Ekipa, eto, to je to za danas. Saznali ste kako se radi semafor. Kako se programira semafor, kako semafor radi, gdje u Hrvatskoj svjetlo je zeleno i žuto prije nego što se upali crveno. Pratite nas i dalje, lajkajte nas i dalje. Vježbajte ove programe jer možda pripremimo nekako iznenađenje za vas koji nas redovito pratite i koji se stvarno trudite. Biće nagrada. Za one najupornije.
Hvala vam, budite mi dobri, vedri, veseli i pozdrav od mene. Pozdrav ekipa, vidimo se. Bog! Bog!